Kako je u Londonu, koji uskoro više neće biti grad u Europskoj uniji, reći će nam Amela Čilić. Amela, cijeli dan si provela u Londonu. Osjeća li se na ulici da se nešto događa ili ne? Koje god sam pitala osjeća li se u zraku ta atmosfera odcjepljenja, većina mi je rekla, a pa zar to nije sutra? To je nekako i očekivano za London, jer Londončani su se ipak u najvećoj većini, 60% ih se izjasnilo protiv Brexita. Tako da je njima ovo jedan najobičniji dan i sutra kažu jedva čekaju samo da više iziđu, da više ne slušaju o tom Brexitu. Sutra će se ovdje pred parlamentom održati jedna simbolična dvosatna proslava. Boris Johnson, koji je i dogovorio ovaj sutrašnji datum, već je rekao neće biti tu. Tu će govor održati Nigel Farage, najgorljiviji zagovornik Brexita. Biće tu DJ-evi, živa glazba, light show, nesumnjivo jako puno Union flag zastavica, Union Jack, ali Big Ben, iako se očekivalo, neće ipak zazvoniti, jer to bi zadovoljstvo Britance koštalo nevjerojatnih $500 000. Amela, hoće li se od subote uopće nešto za Britance značajno promijeniti ili neće? Pa evo, kao što smo mogli čuti i u prilogu, možda baš zbog toga i nema tog velikog uzbuđenja, jer u ovom tranzicijskom periodu od 1. veljače pa do 31.12. neće se bog zna što promijeniti. Najvažnije, oni će se moći slobodno kretati unutar Europske unije samo uz osobnu iskaznicu, bez putovnice, bez vize. Isto će tako biti i za trgovinu, no to će trajati samo u tom prijelaznom razdoblju. Tek se sada u prijelaznom razdoblju treba dogovoriti kako će to izgledati poslije, ali vidjeli smo da je to i je najteži posao, tako da će neizvjesnost trajati još neko vrijeme, bar još 11 mjeseci.